Kajluova božićna priča. Jednog hladnog prosinačkog jutra 4-godišnji Kajlu spavao je u toploj udobnoj postelji sa svojim mačkom Gilbertom. Kajluov tata je već vani čistio snijeg, dok su njegova mala sestrica Rosie i mama u kuhinji pripremale doručak. Vrijeme je za ustajanje, Kajlu! Izvoli, Rexy, možeš ostati da beka dobi toplom. Gilberte, što radiš? Vau! Tata! Gle koliko ima snijega. Idemo, Gilbert. Kajlu je bio uzbuđen kad je vidio koliko ima snijega. Htio je odmah izaći van i igrati se. Gilbert, smiješni mačore, izlazi odatle. Tata, skoro sam spreman izaći i pomoći ti. Ali nisi još doručkovao, Kajlu. Kasnije ćemo ići van zajedno, u redu? Kajlu je bio malo žalostan jer je htio odmah ići van. Dobro, tata. Rosie, dušo, jedi svoje pahuljice. Dobro jutro, Kajlu. Jutro. Netko je ustao možda na lijevu nogu jutros. Kajlu je htio ići van i pomoći mi, ali rekao sam mu da će prvo morati doručkovati. Pa, netko je gladan. Nahrani Gilberta. Dobro, Gilbert, donijet ću ti hranu. Gilbert, gladan! Gilbert, ne! Dolje sa stola! Hajde, Rosie, idemo se obući. Izvoli, momče, treba će ti energije da mi pomogneš očistiti sav taj snijeg. Kajlu je ipak bio gladan i jedva je čekao da pomogne tati vani. Gle, Rosie, ja sam Ralica. Hej! Sad ću te... Klementin! Bo, Kajlu? Kajlu je bio sretan što vidi njegovu prijateljicu Klementin. Nije znao da će ona doći, a volio je iznenađenja. Bok, Rosie! O, baš lijepo, uđite! Sad ti loviš! Ulovit ću te! Bok, Kajlu, bok, Klementin. Zvoli pozivnicu za moju božićnu predstavu. Wow, božićna predstava! To! I ja ću doći, moj brat Billy nastupa. Znači dolazi djed Božićnjak. Kajlu je znao da uskoro dolazi Božić, ali nije znao kada točno. Dolazi li on večeras, Sara? Ne baš večeras, Kajlu. Za 2 tjedna. Za 2 tjedna? Pa što ću raditi do tad? Godine 4 sam, al sve veći svaki dan istraživat volim, ja sam Kajlu. Danas sam otkrio, Božić nije daleko, djedu piše pismo, ja sam Kajlu. Igračku jednu koju želim ja, za Božić možda donijet će mi djedica. Anđeli, kolačići, svi mirisi božićni, djedice ti znaj, ja sam Kajlu. Kajlu, Kajlu, ja sam Kajlu. Božićnu jelku svi ukrasit ćemo, nek svijetli tata, mama, Rosie i Kajlu. Božić je pravi dan za igru i darivanje, djede dođi molim te, Kajlu. Sobovi dižu se u zrak, vilenjaci plešu, smijeh čuje se posvud.
anđeli kolačići, svi mirisi božićni, jedite ti znaj, ja sam Kajlu, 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 ja sam Kajlu. To sam ja! Sara i Klementin su otišle i Kajlu se veselo vratio u kuću s hladnoće. Jesi li se naigrao, srce? Aha! Ne zaboravi pospremiti svoje stvari, molim te. Dobro. Brr, ja sam Maralica! Au. Što radiš, mama? Pišem božićne čestitke našim prijateljima i rođacima, da im poželim sretan Božić. Sara kaže da je Božić za 2 tjedna. Je li to još puno vremena? Pa, da vidimo. Božić je za točno 12 dana. To znači da nemamo mnogo vremena za pripremu. Na primjer? Pa, prvo da pošaljemo ove čestitke. Zatim moramo kupiti jelku, ukrasiti kuću i naravno tu je i parada Djeda Mraza. Parada Djeda Mraza? Kad? Za nekoliko dana, mislim. Kajlua je jako veselila pomisao da će vidjeti Djeda Mraza. Ali bio je malo zbunjen oko broja dana koji su preostali do Božića. Mogu li narisati nešto na čestitke? Bi li želio napraviti tvoje vlastite čestitke? Da! Smiješni macak! Napravit ću čestitku za mamu i tatu i Rozi i Gilberta. I za Saru i Lea i Klementin. Pop, Kajlu! Rozi, prestani! Gaziš po mojim čestitkama! Rozi, prestani! Što je bilo, Kajlu? Rozi gazi po božićnim čestitkama za moje prijatelje. Rozi, tati! Hajde, Rozi, pusti Kajlua neka crta. Mi ćemo smisliti nešto drugo za tebe. Skoro sam zaboravio! Baka i djed! Kajlu je cijelo popodne crtao svoje božićne čestitke. Izvoli, Rozi. Hoće ti mama pomoći napraviti dar za Kajlua? Možemo nacrtati sliku zajedno. Ali Rozi nije željela da joj mama pomogne. Htjela je biti kao i njezin stariji brat i napraviti nešto sama. Tata! Gle koliko sam čestitki napravio! Možemo ih predati sutra? Božićne čestitke obično šaljemo poštom. Ali svi ih trebaju dobiti prije Božića. Ne brini se, svi će dobiti svoje čestitke na vrijeme. Evo, ovaj božićni kalendar će ti pomoći da pratiš koliko dana ostaje do dolaska Djeda Mraza. Vidiš ove prozorčiće? Ima ih 12 i svaki predstavlja jedan dan koji ti je još ostao do Božića. Znam brojiti do 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bravo! Svaku večer, počevši od večeras, otvorit ćemo jedan prozorčić i otkriti jednu priču iza njega. Volim priče! Ove će ti se jako svidjeti. Svaki prozorčić nam pokazuje kako se Božić slavi na drugčiji način diljem svijeta. S jelkom i darovima i djedicom? Pa, to ovisi. Neka djeca slave Božić na drugačije načine. Mogu otvoriti prozorčić? Naravno. Ovaj. Zapeo je. Kajlu nije htio potrgati kalendar, pa je otvorio prozorčić vrlo pažljivo. Jedva je čekao da vidi što je iza njega. Božićna jelka! Ovako se Božić slavio nekoć davno u zemlji koja se zove Njemačka. Želiš čuti više o tome? Da! Nekoć davno u dalekoj zemlji živio je maleni dječak, otprilike tvojih godina, koji je volio ići na posao sa svojim ocem. Dječak se zvao Fritz, a njegov otac je bio drvosjeća koji je sječom drva zarađivao za život. Fritz je volio gledati ljude kako rade svoj posao i znao je da će jednoga dana odrasti i postati drvosjeća kao i otac. Fritz i tata išli su u selo prodati drva. Fritz je primijetio da nitko nije kupio malo sitno drvce koje je ostalo na dnu kola. No, Fritzu je odjednom sinula ideja kako bi se to malo drvce moglo upotrijebiti. Mislio je da bi drvce izgledalo lijepo u njegovoj kući za Božić.
a i volio je miris drveća više od svega ostalog. Njegova je majka mislila da bi drvce bilo ljepše s malo ukrasa i od tada mnogi ljudi u mnogim dijelovima svijeta ukrašavaju zimzeleno drvce u svojim domovima u božićno vrijeme. Sviđa mi se ovaj božićni kalendar. Sutra navečer otvorit ćemo drugi prozorčić, no sad je vrijeme za spavanje. Laku noć, Kajlu. Laku noć, tata. Kajlu je zaspao i sanjao o Njemačkoj i Fricu i božićnome drvcu. Sljedećeg jutra Kajlu se probudio u velikoj žurbi. Možemo li otići po božićno drvce? Dobro jutro, Kajlu. Dobro jutro. Pa, idemo sad. Mislim da je to odlična ideja. I ja mislim, nazvat ću jednog prijatelja i pitat ga možemo li doći. Kojeg prijatelja? Kamo? Vidjet ćeš, to je iznenađenje. Kajlu je volio iznenađenja, ali je doista želio znati koga će tata nazvati i kamo će ići po njihovo božićno drvce. Koga tata zove? Ne smijem reći, to je iznenađenje. Sve je dogovoreno, završimo s doručkom, obučemo se i idemo. Da! Rozi jutro zbilja dugo spava. Gilbert! Gilbert se skriva! Gilbert! Gdje si? Svjesni maco! Kajlu i njegova obitelj krenuli su po božićno drvce, ali Kajlu još uvijek nije znao kamo idu. Kamo idemo, tata? Da, kako tata? Saznaćete uskoro. Ali Kajlu je mogao vidjeti samo drveće s obje strane ceste. Znam! Idemo u Njemačku, jel da, tata? Ne, Kajlu. Rozi, gle! To je Jonahova farma! Jona, konjić! Ali Kajlu je odjednom bio razočaran. Volio je Jonaha, ali mislio je da danas idu po božićno drvce. Ali što je s drvcem, tata? Zato smo ovdje. Jonah ima farmu božićnih jelki. Dobrodošao, Kajlu! Ovdje je baš lijepo zimi, Jonah. Hvala! Zime imamo najviše posla s farmom božićnih jelki i svime. Što je farma božićnih jelki? Znaš da u božićno vrijeme mnogi ljudi žele božićno drvce kao ukras u svojoj kući. Zato ja sadim jelke samo za tu svrhu. To je nešto kao vrt jelki. Tako je! Mislim da vas netko želi sve odvesti na saonicama do farme jelki. Ginger! Blackie! Izvoli, Kajlu. Sjećaš se kako ih treba hraniti? Nježno? Dobar dečko, Blackie. Mislim da te se sjeća, Kajlu. Možemo li sad ići na farmu jelki? Naravno, ali prvo trebamo deku da nas grije dok se vozimo na saonicama. Molim te, možeš li donijeti veliku crvenu deku iz staje, Kajlu? Da! Kajlu je iznenadio zvuk u staji. Zdravo, konjiću, ti si moje veličine. Sad moram ići. Vozit ćemo se na saonicama. Pa, konjiću. Izvoli, Jona. U staji je mali konjić. Da, tako je. To je naš novi Colt. Colt? Da, tako zovemo malog konja. Možeš doći na proljeće da vidiš koliko je narastao. Da, naravno. Jesmo li svi spremni? Da. Onda idemo! I svi su krenuli po božićno drvce. Gledaj koliko božićnih jelki. Uo, Blackie, uo, Ginger! Jeste uživali u vožnji? Da. Vozi se drvca puno! Izaberite bilo koje. Dobro, hajde, Rozi.
Bilo je tako mnogo jelki da Kailu nije znao kako će izabrati jednu. Rozi! Skrivaš se! Znam gdje se skrivaš, iza tog drveta. Vidim te! Ti se skli. Dobro, Kailu i Rozi su mislili da je šuma božićnih jelki sjajno mjesto za igru skrivača. Kailu je htio da ga Rozi ne pronađe, pa je bio vrlo miran. Ali odjednom se počeo osjećati usamljenim i nije se više htio igrati. Kailu nije volio biti sam. Rozi! Mama! Tata! A tu si ti, Kailu. Jesi li našao drvce? Ovo drveće je veliko i strašno. A dobro onda, hajdemo do drugog reda gdje je manje drveće. Prikladnije za tebe. Božićna su drvca tu i neka visoka narastu, al ono koje bez sunca je, to drvce bit će najmanje. Postoji jedno drvce, posebno malo skriveno i svijeno, sitno da sitnije ne može biti, svi će se složiti. Malo skriveno svijeno, najljepše je drvce to. Malo skriveno svijeno, za mene stvoreno. Vidiš, Kailu, kako je svako različito, baš kao ti i ja. Za neka drvca bolje je to da rastu ravno i visoko. Kad vjetar počne puhati, malen biti se isplati. Dobro je visoko, dobro je nisko, drvca su raznih veličina. Bilo veliko ili bilo malo, svako svoju snagu ima. Malo skriveno i svijeno, najljepše je drvce to. Malo skriveno i svijeno, za mene stvoreno. Za mene stvoreno. Zbilja mi se sviđa ovo drvce. Zbilja? Ali tako je maleno i jako svijeno. Zašto si to izabrao? Zato što je baš kao drvce iz tatine priče. U pravu si. Što ti misliš, Rosie? Majsno drvce. Pa to smo riješili. Kailu je bio ponosan što je izabrao božićno drvce i htio je biti siguran da će biti postavljeno na najboljem mjestu u dnevnoj sobi. Možemo li ga postaviti u sredinu sobe, tata? Pa bilo bi bolje da ga postavimo u kut, Kailu. Dobro. Tamo. Ne. Čekaj, onaj kut bi bio bolji. Ne, možda tamo. Savršeno. Gilbert! Kailu je bio vrlo zadovoljan izgledom njegova drvca i znao je točno što mu još treba da postane pravo božićno drvce. Tu večer je došao na briljantnu ideju. Napraviti posebnu zvijezdu koju će staviti na vrh njegova posebnog drvca. U međuvremenu, Rosie je napravila dar za Gilberta. I to sama samcata. To je divno, Rosie. O, već si postala velika cura. Tata smiješan. Da, tata je smiješan. Što radiš s tim ukrasnim papirom? Rozi već velika cura. Gilberte, prestani s tim. Šic. Odlazi. Gilberte! Jesi dobro? Haha, tata je jako smiješan. A sad mi pomognite, molim vas. Možemo ti mi pomoći ukrasiti jelku? Mislim da je to sjajna ideja, Kailu. Što je to, Rosie? Da, Izvolite, pomozite mi da završim s ukrašavanjem jelke. moje. Mama je ovo dala meni. Kailu je vidio da se Rosie jako rastužila, pa joj je ipak dao ukras.
Izvoli, Rozi, evo ti. To je bilo vrlo lijepo od tebe, Kailu. Božić je vrijeme davanja i dijeljenja i ti si lijepo dijelio s Rosie. Mogu li staviti zvijezdu na vrh? To je sjajna ideja. Da vidimo tu tvoju zvijezdu, Kailu. Što je sad smiješno? Tata svijesan. A sada svjetiljke. Čekaj, ugasimo svjetlo. Spremni? Drvce više ne izgleda maleno. Izgleda super. To je najbolje drvce koje smo ikad imali. Kailu i njegova obitelj bili su oduševljeni njihovim božićnim drvcem. Božić je ušao u njihov dom. Kad je Kailu otišao u postelju, bio je jako umoran. Je li ti bilo zabavno danas? Da! I sad jedva čekam da djed Božićnjak stavi sve moje darove ispod jelke. Božić je više od dobivanja darova od Djeda Mraza. Zbilja? Kako misliš? Božić je vrijeme davanja, osobito onima koji nisu tako sretni kao mi. Na što točno misliš, mama? Mi smo jako sretni jer imamo predivan dom i imamo što jesti. A ti si jako sretan što imaš sve te igračke. Ali ne igram se sa svima. Imam ideju. Mogao bi skupiti sve igračke s kojima se više ne igraš i sutra ćemo se pobrinuti da ih dobiju djeca koja će uživati u njima kao i ti nekoć. A sad ćemo otvoriti drugi prozorčić božićnog kalendara. Da! Da vidimo. Tu je 11 prozorčića i ako otvoriš jedan, koliko ih je ostalo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Točno. Sutra će biti još 10 dana do Božića. A što je ovdje? Što je to, mama? To je priča o tome kako djeca u Meksiku slave Božić. Želiš je čuti? Da, da! Nekoliko dana prije Božića meksička djeca imaju paradu. Odjevaju se kao pastiri i kao anđeli i mala djevojčica odjevena kao Marija jaše magarca. Mali dječak odjeven kao Josip vodi magarca. Za njima ide 3 djece odjevene kao 3 kralja. Oni se tako odjevaju da bi ispričali priču o Božiću. Jesi li znao da u Meksiku govore španjolski? Španjolski? To je divan jezik. Želiš li znati kako se kaže sretan Božić na španjolskom? Da! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Kailu se svidjelo što je naučio nove riječi i kako sretan Božić zvuči na španjolskom. Feliz Navidad! Volio bih da i ja mogu biti na paradi. Laku noć, Kailu. Lijepo spavaj. Buhete jela cijelu noć. Kad se Kailu probudio, sjetio se ideje da daruje neke igračke s kojima se više ne igra. Hajde, Rexy, imamo posla. Vidiš, Rexy, više se ne igram s tim igračkama kao s tobom. Što Kailu radi? Darovat ću ove igračke. Leksija. Ne, ludo, ne Rexija. Ove igračke s kojima se više ne igram. Daću ih djeci koja nemaju toliko igračaka kao ti i ja. Ne, patkicu. Ne, Rozi. To je za djecu koja nisu sretna kao mi. Rozi, volim patkicu. Dobro, možeš zadržati patkicu. Gle, mama, ovo su igračke koje sam odlučio darovati. Baš lijepo od tebe, Kailu. Biće to lijepi darovi. Dođi sada doručkovati. Sigurno si jako gladan nakon toliko posla. Rosie nije baš razumjela što znači davanje i dijeljenje, ali htjela je učiniti Kailua sretnim, pa je odlučila zamotati Rexija i dati ga Kailuu kao božićni dar iznenađenja. Vidiš, Rozi, pakiram sve što ću darovati drugima. O, nešto sam zaboravio. I Rosie je željela darovati neke stvari. Darovati. Ali nije joj baš bilo jasno što bi trebalo darovati.
Mama i Kailu su krenuli do mjesta gdje će Kailu darovati svoje igračke. Ali Kailu nije znao gdje je to točno. Kamo idemo, mama? Probaj pogoditi. Što je veliko i crveno i... Djed Božićnjak! Da, ali što je veliko i crveno i ima glasnu sirenu? Znam! Vatrogasni kamion! Tako je! I gdje možemo naći vatrogasni kamion? U vatrogasnoj postaji! Pogodio si! U božićno vrijeme neki vatrogasci skupljaju igračke i daruju ih djeci. Kao i djed Božićnjak. Kailu je jako volio velike vatrogasne kamione. Vatrogasci su s pomoć njih spasili Gilberta s drveta. Dopustite da vam pomognem. Hvala! Zdravo, Kailu. Drago mi je da te opet vidim. Zdravo! Ovo su igračke koje daruješ. Aha! Pa, to je jako velikodušno od tebe, Kailu. Sparky! Sparky je također bio sretan što opet vidi Kailua. Naučio sam Sparkija novi trik, Kailu. Hoćeš vidjeti? Daj šapu, Sparky. Dobar dečko. Hoćeš pokušati? Može. Sparky, daj šapu. Dobar dečko, Sparky. Da vidimo što je u toj tvojoj velikoj kutiji. Sejci, imamo još igračaka. Zdravo, Kailu. Što radiš? Popravljam neke igračke kako bi opet izgledale kao nove. Wow! Da vidimo što si ti donio. O? Ha? Kako je to tu završilo? Neobična igračka. A ima ih još. Znam! Rozi je to stavila tu. Rose je vidjela kako stavljaš igračke u kutiju i vjerojatno je htjela i ona nešto dati. Ovo je već bolje. Da vidim. Imam nešto čime se to može popraviti. Hoćeš mi pomoći, Kailu? Wow! Koliko kotača! Da vidimo. Mislim da će ovaj savršeno pristati. Možeš mi pridržati kamiončić? Evo ga. Jel dobro? Sad je baš kao novo. Super. Daj mi ga, molim te, da ga zamotam. Nešto nije u redu? Sad, kad je Kailuov kamiončić opet bio čitav, on nije bio siguran želi li ga doista darovati. Hajde, Kailu, učinit ćeš jednog malog dječačića jako sretnim. Kailu je malo razmislio i odlučio da će i on biti sretan što daruje svoj kamiončić nekome za Božić. Izvoli, mogu ti pomoći da ga zamotaš? Naravno da možeš. Ovaj kamiončić će nekoga jako usrećiti za Božić. I to zahvaljujući tebi, Kailu. Te noći Kailu se jako žurio u postelju. Rexy! Rexy! Tata će nam ispričati još jednu božićnu priču. Rexy? O, to si ti, Medo. Tražio sam Rexija. Spreman za još jednu priču iz kalendara? Da. Da vidimo koliko je još prozorčića ostalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Točno. Znači, ako danas otvorimo jedan, ostaće ih još 9 do Božića. To izgleda kao učionica. U pravu si. Ovo se događa davno u zemlji koja se zove Engleska. Djeca su u školi i pišu pisma svojim rodbinama. Roditeljima su pisma bila tako lijepo ukrašena da su odlučili poslati čestitke i svojim prijateljima i rođacima. Uskoro su ljudi počeli u cijelom svijetu slati lijepo ukrašene božićne čestitke jedni drugima. I tu su počele čestitke. Tako je. A sad je vrijeme za spavanje. Slatko sanjaj, Kailu. Laku noć, tata. Kad se Kailu probudio, sjetio se svojih božićnih čestitki i htio ih je odmah poslati. Dobro jutro, mama, Rozi. Možemo li danas poslati čestitke? Jutro, Kailu. Da, mogu vidjeti. Za Clementin i Saru i Jasona i Jeffreya. Mislim da si nekoga zaboravio. Koga?
A što je s pismom za djeda Božićnjaka? Djedica! Da, djed Božićnjak. Kajlu je odlučio nacrtati sve igračke koje je želio od djeda Božićnjaka ove godine. Što je to, Rozi? Konjic. Što je to? Svemirska postaja. To bih htio od djeda Božićnjaka. Da, i novi kamiončić, i nove klizaljke, i loptu za bejzbol, i loptu za nogomet, i loptu za ragbi, i... Hej, ne misliš li da je to malo previše? Sve to, Kajlu, sve za tebe, nije li to previše? Ne, mama, igračke sve djedica mi donijeće. Donesi meni, samo meni, uvijek meni kažeš ti. Hoću kola, vatrogasna, volim puno igračaka. Voliš puno igračaka. A što je s davanjem? A što je onda s brigom? A što je s dijeljenjem? Božić je za ljude sve. Teleskopi, jedne karte, košarica za bicikl, lopta jedna, nogometna, igračke to volim ja. Igračke to voliš ti. A što je s davanjem? A što je onda s brigom? A što je s dijeljenjem? Božić je za ljude sve. Ali, ja, meni, ja. Možda, Kajlu, probat možeš i na druge misliti. Dobro, mama, pokušat ću dijelit više igračke. Vidjet ćeš da zabavno je dijeliti sve radosti. Ne, ja nisam sebičan. Dobro, ono što zbilja želim je svemirska postaja. Možemo li to sad poslati djedici? Da, ali prvo moramo otići po marke u poštu. Ideš sa mnom? Naravno. I tako su Kajlu i mama otišli u poštu po marke za njihove božićne čestitke. U redu, Kajlu, ubaci. Dobro jutro, kako ste danas? Kajlu i ja upravo šaljemo čestitke. Nosite li vi pisma do sjevernog pola? Ne baš. Ja kupim poštu iz poštanskih sandučića i nosim ih natrag u poštu. Ali, kako stignu do sjevernog pola? Pa pođi sa mnom unutra i pokazat ću ti kako se pošta razvrstava u poštanskom uredu. Mama, možemo li, molim te? Naravno, idemo. Sva se pošta ovdje razvrstava i stavlja na različite hrpe. Pošta koja ide daleko šalje se odavde drugim poštanskim uredima diljem svijeta. Koristite li zaonice i sobove? Nismo tako dobro opremljeni kao djed Božićnjak, ali imamo zrakoplove, vlakove, kamione. Kakva je ona velika hrpa ondje? A, to je posebna hrpa. To su sva pisma naslovljena na djeda Božićnjaka. Je li moje pismo za djedicu tamo? Biće vrlo brzo. I vodit ćemo posebnu brigu da stigne do djeda Božićnjaka. Hvala vam. A što je ono? To je pokretna traka. Tako razvrstavamo svu poštu na različite hrpe. Baš kao u radionici djeda Božićnjaka. Trebali bismo pustiti poštara da se vrati na posao. Hvala vam. Nema na čemu. Sretan Božić, gospodine poštare. Mama mi je rekla da si danas obišao poštanski ured. Da, i ondje je bila velika kutija s hrpom pisama za djedicu. Djed Božićnjak i vilenjaci sigurno imaju puno posla ovih dana. I ti si imao puno posla, zato idemo u postelju. Gdje je Reksi? Mora biti tu negdje. Siguran sam da ćeš ga naći. Što misliš, bi li Medo htio čuti večerašnju priču s kalendara? Može. Pa, jeste li vas dvojica spremni za otvaranje prozorčića? Da. Koliko je još dana ostalo do Božića? Prebrojimo zatvorene prozorčiće. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Otvorimo još jedan prozorčić večeras i sutra će biti još 8 dana do Božića. Dobro, ajde, otvori ovaj. Ko je to, tata? To je Sveti Nikola. Nekoć davno u zemlji koja se zove Turska živio je dobar čovjek po imenu Nikola. Nikoli je bilo žao seljaka i njihovih obitelji jer nisu imali dovoljno novca za hranu. Nikola je bio vrlo brižan i velikodušan čovjek pa je odlučio mladoj obitelji dati košaru punu hrane.
Obitelj nikad nije saznala tko im je dao tako divan dar. I od toga dana Nikola je odlučio stavljati dar obitelji svake godine. Sveti Nikola nas je naučio kako je važno biti dobar i brižan prema drugima. Ja znam biti dobar i brižan, tata. Naravno da znaš. Bio si vrlo brižan kad si darovao svoje igračke. Laku noć, Kailu. Draga, jesi li vidjela moju električnu četkicu za zube? Ne, jesi ti vidio moje papuče? Još jedno jutro ne zaboravljam da Božić nije tu. Još jedno jutro, 8 dana još i Božić tek će onda doć. Božiću, požuri se, zabavno nije čekate. Super što Leo je došao i dan je brže prošao. Novi prozorčić dok otvaram, Božić je daleko, sada znam. Još jedno jutro, 7 dana još i Božić tek će onda doć. Božiću, požuri se, zabavno nije čekate. Hura sad za sankanje, veselu igru i pjevanje. Novi prozorčić dok otvaram, Božić je još daleko, znam. Još jedno jutro, 6 dana još i Božić tek će onda doć. Božiću, požuri se, zabavno nije čekate. Hura što učim skijati, nemojte mi se smijati. Novi prozorčić dok otvaram, Božić je daleko, znam. Božić je tako daleko, znam. Kad se Kailu probudio idućeg jutra, sjetio se da još uvijek nema Reksija i počeo ga je tražiti. Pretražio je sva mjesta kojih se mogao sjetiti. Ali Reksija nije bilo nigdje. Kailu, što to radiš? Ne mogu nigdje naći Reksija, mama. Sigurno će se uskoro negdje pojaviti, ali mi se moramo spremiti za paradu Djeda Mraza, a ti moraš pospremiti sav ovaj nered koji si napravio. Ali... Nema ali. Dobro, mama. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju. Tata, ništa ne vidim. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć. Sviku noć čita kraj, zvone za sve nas. Gledaj, Rozi, mažoretkinje. Sretan Božić! Slatki si! Gledajte, to su vilenjavci! Ne idite daleko! Mi smo u paradi! Želite Božić? Ovo je bilo zabavno! Gled ko dolazi! Sretan Božić! Papa, djede! Djedica se vraća na sjeverni pol. Ne još, sjećaš se, on želi znati jesi li bio dobar. Kako? Pa? Mislim da ćete pitati kad odemo k njemu. Idemo k djedici! Idemo k djedici!
li bio na paradi? Da, i sad idem djedu Božićnjaku. Bok, Klementin. Bok, Kajlu. Kajlu, jesi bio na paradi? Da, i bio sam u paradi, s vilenjacima. Super! Hoćeš doći k meni sutra? Možemo se igrati dinosaura. Dobro, vidimo se sutra. A kako se zoveš? Kako se zoveš, srce? Opa, oprostite, djede. Ti si na redu, Kajlu? A kako se ti zoveš? Kajlu. Jesi li bio dobar ove godine, Kajlu? Da, čak sam darovao neke svoje igračke u vatrogasnoj postaji. To je jako lijepo. Davanje je veoma važno. A što bi ti želio za Božić, Kajlu? Svemirsku postaju. Ali to sam ti već napisao u pismu. Djedice, ne mogu naći mog dinosaura Reksija. Želiš da ti djed Božićnjak donese novog dinosaura? Ne, samo je jedan Reksi. Kako da ga nađem? Ako ga vidim kad dođem u tvoju kuću, stavit ću ga ispod jelke. U redu? Hvala, djedice. O, i mojoj sestri igračku konjića. Dobro, prebrojimo zatvorene prozorčiće. 1, 2, 3, 4, 5. To znači da će sutra biti još 4 dana do Božića. Ovaj se čovjek zove Djed Maroz. To znači Djed Božićnjak. On živi u Rusiji i donosi djeci darove za Božić. Na svijetu puno mjesta ima gdje djed se zove drukčije, gdje govori se jezicima što Božić zovu drukčije. Za Božić u Danskoj Julen Manden dođe djeci, trikove im izvodi. Djeca mu daju mlijeka, tanjur puni, mole ga da im želje ispuni. Na svijetu puno mjesta ima gdje djed se zove drukčije, gdje govori se jezicima što Božić zovu drukčije, što Božić zovu drukčije. Pjevaj mi još malo. Laku noć, ljubavi. Zdravo, kako ste? Leo, Kajlu je došao. Bok, Kajlu, dođi gore. Što radiš? Radim roditeljima čestitku za Hanuku. Želiš ti napraviti nešto za svoje? Može. Mogu se poslužiti ovim? Naravno. Kajlu je htio napraviti nešto i za Rosie. I tako su Leo i Kajlu prionuli na posao izrade čestitki i darova. Za koga je Snjegović? Za Rozi. Imaš boje na nosu. A sad i ti. Leo, Kajlu. Samo malo. Brzo, sakrimo čestitku za mamu. Što vas dvojica radite? Ništa, mama. Da, ništa. Dobro. Pa, s obzirom da ništa ne radite, mogli biste se oprati i ići van igrati. Hoćeš da igramo hokej? Imam jedne klizaljke viška. Da. Dodaj, Leo. Evo je. Jesi dobro? Aha. Kajlu,
Kajlu, Leo, jeste li za vruću čokoladu? Da! Obožavam vruću čokoladu. Što je to? To je menora. Za vrijeme Hanuke palimo jednu svijeću svaku večer. To se zove praznik svijeća i traje 8 dana. Igramo se drejdla. Što je drejdl? Pokazat ću ti. To je zvrk. Zavrtiš ga i čekaš na koju će stranu pasti. Ja ću prvi. Šim! To znači da moraš staviti jednu grožđicu. Ti si na redu, Kajlu. Dobro ga zavrti. Gimel! Dobro za tebe, Kajlu. Osvojio si sve grožđice u posudi. Kad se Kajlu vratio kući, prvo je išao sakriti čestitke i Snjegovića. Kajlu! Šš, moram sakriti moje darove. I Rozi ima darove. Šš, božićni darovi moraju biti iznenađenje. Zato nemoj nikome reći, dobro? Hej, vas dvoje! Darovi! Kasnije te večeri Kajlu je bio jako znatiželjan u vezi Rozinih darova. Rozi, jesi li budna? Kajlu! Kajlu nije htio da ih mama i tata čuju. Gilberta! Kakav dar imaš za mene za Božić? Darovi iznenađenje. Kaze Kajlu. Ali, ako mi kažeš tvoj, ja ću ti reći moj. Božićni darovi su iznenađenje, zar ne, Kajlu? Da, tata. Hajde onda, idemo u postelju. Kajlu, pokli me. Okej. Vrijeme za spavanje, princezo. Noc, tata. Noc, Kajlu. Mama, hoćeš li mi otpjevati pjesmu o djedici? Molim te. Dobro, dušo, hajde. 1, 2, 3, 4. Pa sutra će biti još 3 dana do Božića. Hajde, otvori prozorčić. Na svijetu puno mjesta ima gdje djece zove drugčije, gdje govori se jezicima što Božić zovu drugčije. Za Božić u Grčkoj Djeda se zove Kilanca Roj, bijelnjaci djeci dolaze. Smiju se i igraju i kroz dimnjak u kuću spuštaju. Na svijetu puno mjesta ima gdje djece zove drugčije, gdje govori se jezicima što Božić zovu drugčije, što Božić zovu drugčije. Kajlu, možeš li uzeti ovo i pomoći svojoj baki? Što je to? Božićni darovi za tebe i Rozi. Možeš ih staviti ispod jelke, molim te. Naravno. A čekaj, Kajlu, skoro sam zaboravila. Imam dar i za Gilberta. Kakvo lijepo božićno drvce. Ja sam ga izabrao i Rozi mi ga je pomogla ukrasiti. Pa krasno si ga ukrasio. Izgleda još bolje kad su darovi ispod njega. Baka! Bog srce. Baka će biti s tobom, Kajlu, a mi idemo u kupovinu. Jej! Hej, Gilbert! Čekaj, pomoći ću ti. Što kažeš da napravimo puno božićnih kolača? Da ih mogu odnijeti u moj dom umirovljenika. Naučio sam sve o dijeljenju, bako. Super, onda idemo na posao. Za
Božić se okupi, cijela obitelj, srca su puna radosti i sreće. Darove dijelimo, al najbolje je osjećaje dijelimo u srcima. U božićno vrijeme dijelimo sve što se dijelit može. Božić je vrijeme ljubavi, ljubavi za sve ljude. Podijelimo naše darove sa starima i mladima. Podijelimo stvari drage nam sa dragim ljudima svaki dan. Dijelimo sreću, Igru čeka vreću, dijelimo škakljanje, dijelimo skakanje, dijelimo zagrljaje, dijelimo jaje dijelimo vrijeme. i naše rime. Dijelimo kolačiće. Da, dijelimo kolačiće. Božić je vrijeme kad dijelimo sve što se dijelit može. Božić je vrijeme ljubavi, ljubavi za sve ljude drage nam. Gle bako, napravio sam Snjegovića. Ovo je zabavno. Dodat ću malo grožđica. Dobra ideja. Baš su savršeni. Mislim da su spremni za pećnicu. Pozdrav svima. Sretan Božić. Svi su bili sretni što ponovno vide baku i Kajlua. Kolačići, sam ih napravio. Fino, hvala Kajlu. Nema na čemu. Kajlu je bio ponosan na svoje kolačiće i bio je vrlo ponosan što ga svi vole. Hvala ti, mladiću. Probat ću kolačić. I što si poželio od djeda Božićnjaka? Svemirsku postaju. A, odličan izbor. I odličan kolačić. Zbilje su ti izvrsni, Kajlu. Sad kad si ti tu i dijeliš kolačiće sa mnom, taj Božić je upravo postao puno ljepši. Provesti cijelo poslijepodne s bakinim prijateljima bilo je kao da se Kajlu igra s mnogo baka i djedova. Baka i Kajlu odlučili su da će se igrati s kartama dok čekaju da se mama, tata i Rosie vrate kući. Imaš li drvo? Dalje. Drvo! Imam još jedan par. Imaš psa? Da! Javit ću se. Vrati se, Gilbert. To nije pravi pas. To je bila Sarina mama. Sara ti je dala pozivnicu za njezinu školsku predstavu? Zaboravio sam. Evo je. Sutra u 15 sati. Onda, je li ti bilo zabavno s bakom danas? Aha, čak sam i pobjedio u kartanju. Bravo! Da vidimo koliko još prozorčića ostalo. 1, 2, 3. Božićna čarapa, baš kao moja. A djedica će je napuniti slatkišima, zar ne, tata? Siguran sam da hoće. No znaš li kako je započela ta tradicija? Dječaci i djevojčice diljem svijeta ostavljali su nešto za Djeda Mraza u svojim cipelama. U Francuskoj su djeca ostavljala svoje cipele pored kamina. U Nizozemskoj, gdje Djeda Mraza zovu Sinterklaas, djeca ostavljaju slamu i mrkvu za jelo s Sinterklaasovim konjima. U Mađarskoj djeca lašte svoje cipele prije nego što ih stave na prozor. U Italiji postoji žena koju zovu La Befana i koja dolazi u božićno vrijeme kao i djed Božićnjak. I djeca ostavljaju hranu za nju u svojim cipelama ispred ulaznih vrata. A u Portoriku djeca stavljaju povrće ispod kreveta za kamile trojice kraljeva. I ja ću ostaviti nešto za djedicu, tata. Ali neću to staviti u moje cipele, u redu? U redu, Kajlu. Slatko sanjaj. I Kajlu je doista slatko sanjao.
Sarina predstava je danas. Možemo ići, mama. Molim te, molim. Pa zašto ne? Kad počinje predstava? Baka je rekla u 15 sati. Dobro, ali prije toga moramo obaviti nešto doista važno. Što? Postaviti božićne svjetiljke vani. Zato se oblači i dođi mi pomoć. I djed će doći pomoć. Kailu je jedva čekao da pomogne tati i djedu oko svjetiljki. Osjećao se kao veliki dečko. Zdravo! Stižem vam u pomoć! Točno na vrijeme. Djede! Jesi spreman za postavljanje svjetiljki? Trebamo puno svjetiljki. U međuvremenu i Rosie je bila zauzeta poslom. Pripremala je svoje darove za Božić. Kailu? Dada? Mama? Gilbert? Ne, Gilbert! Dalovi iznenađenje! Evo! Bravo, Kailu! Super izgleda! I to je to! Kailu je bio sretan što je obavio tako dobar posao. Jedva je čekao da vidi sva svjetla upaljena. Dobro ste to obavili. Kailu, moramo ići. Sarina predstava počinje uskoro i ne smijemo kasniti. Ali kad su Kailu i njegova obitelj došli u školu, nije bilo nikog drugog u publici. Došli smo prerano. Točno je 15 sati. Na školskom satu nije. Na njemu je 14 sati. Možda trebaš tražiti djedicu novi sat. U redu, djeco, počnimo s probom. Bok, Sara! O, Kailu, žalosna sam jer dolazi Božić, a... Gdje je Jimmy? Jimmy, ti trebaš izaći na pozornicu. Jimmy je bolestan. Oj, moramo naći zamjenu za njega. Zašto ne pitate Kailua? On je tu! Zdravo, Kailu, drago mi je što te vidim. Želiš li biti u predstavi? To zvuči jako zabavno, Kailu. Kailu je bio nervozan. Hoćeš li probati na pozornici? Sara će biti s tobom cijelo vrijeme. Kailu! Lako je, Kailu. Kad ja kažem žalosna sam jer dolazi Božić, ti kažeš, a nema snijega. Tako je. I kažeš to lijepo i glasno. Dobro. Hajde, Sara. Žalosna sam jer dolazi Božić. A nema snijega. Vrlo dobro, Kailu. Možeš li sada to reći glasnije da te čuju mama i tata? A nema snijega. To je bilo super, Kailu. Odlično. Kailu je bio sretan što je izgovorio svoj tekst kako treba. Bio je vrlo ponosan. I onda ti i Sara odlazite s pozornice i na kraju se vraćaš sa Sarom i ona kaže: Hurra, pada snijeg. A ti, Kailu, kažeš: Božić dolazi. Lijepo i glasno s velikim osmijehom. Pokušaš? Božić dolazi! Prirodni talent. Kailu se svidjelo što je u Sarinoj predstavi. Osjećao se vrlo odraslo. Kad je predstava trebala početi, Kailu je opet postao nervozan. Držat ću te za ruku i sve će biti dobro. Spremni? Svi izgovorite tekst lijepo i glasno. Sretno! Hvala svima. Danas imamo zamjenu u zadnji čas. Molim jedan pljesak za Kailua. No kad je Kailu čuo svoje ime, postao je još nervozniji. Sara, zaboravio sam što trebam reći. Trebaš reći, a nema snijega. A, da. Sad izlazimo na pozornicu. Sad! Da, hajde, ti to možeš. Žalosna sam jer dolazi Božić. Kailu, a nema snijega. A nema... Glasnije. A nema snijega. Bio si sjajan. Hvala.
Gdje je sav snijeg ove godine? Da, gdje je? Djed Božićnjak treba snijeg za saonice. Idi pitaj. Starca Zimu. Starca Zimu. Dobro, idem. Starče Zimo, djed Božićnjak treba snijeg. Dobro, puhat ću i puhati i napraviti snijeg. Pahuljice, donosimo snijeg. Pahuljice, pokrit ćemo grijeh. Pahuljice, ne pršamo dolje. Pahuljice, do zemlje brže bolje. Sad mogu donijeti moje darove. Hura, pada snijeg. Božić dolazi! Ostala su još samo 2 prozorčića. A to znači da je sutra Badnjak. Wow! Božić je zbilja uskoro! Izgleda kao Božićna večera, tata. Jest. Mnogi ljudi diljem svijeta slave Božić s posebnim božićnim jelom. U Španjolskoj jedu besugo, a to je riba. U Norveškoj jedu pečenu gusku. A u Austriji palačinke od sira. U Engleskoj puding od šljiva. A u Francuskoj na Badnjak, koji oni zovu Réveillon, imaju posebni kolač koji se zove Bouchée de Noël i koji je punjen kremom od kestena. Tata, Da, Kajlu? ja sam gladan. Teddy, Gilbert, danas je Badnje veče. Djed Božićnjak dolazi. Hajde, imamo puno posla. Dobro jutro, Kajlu. Jutro. Kajlu, kolačići za doručak. Nisu za mene, mama. Djed Božićnjak dolazi večeras i ostavit ću mu malo kolačića. Hoće li doći kroz dimnjak? Kao i uvijek. Onda bismo trebali očistiti kamin. Neću da se zaprlja. Dobro si se sjetio, Kajlu. To su sigurno baka i djed. Bako, djede, djed Božićnjak dolazi. Da, tako je. Ali doći će tek kad ti budeš čvrsto spavao. A najbolje je kad ideš spavati puna želuca. Onda se primimo kuhanja ako želimo imati pečenu puricu. I pitu od jabuka. Zar ne, bako? Svakako. Hoćeš li opet biti moj mali pomagač? Da. U kuhinji je bilo vrlo živo. Svi su sudjelovali u pripremama za večeru za Badnjak. Kajlu, trebam pomoć u pripremi nadjeva za puricu. Evo kuhača. Sad promješaj. Pa, pita je spremna. I purica također. I nadjev je spreman. Da. A našao si svoju četkicu? Ne, još uvijek ne mogu shvatiti kamo je druga nestala. Isto kamo i moje papuče. Dopusti da ti pomognem, dušo. Zašto se moramo oblačiti? Baka i djedi onako stalno dolaze k nama. Zato što je ovo večera za Badnjak. Večeras je posebna večer. Evo, sad izgledaš savršeno. Jelo je bilo izvrsno. Kajlu se tako najeo da je mislio da će mu trbuščić puknuti. Kladim se da još nikad niste vidjeli slavni trik s palcem. Dame i gospodo, predstavljamo vam djedov slavni trik. Nestali palac. Abrakadabra. Wow! Kako si to izveo, djede? Mađioničari ne odaju svoje trikove. Ja znam šalu. Da čujemo. Kuc, kuc. Tko je? Zvonili. Koji zvonili? Zvonili zvono na vratima. Baš je dobar štos, Kajlu. A sad moja slavna božićna pita od jabuka. Čak bolja od djedova slavnog nadjeva za puricu.
Mi želimo sretan Božić, mi želimo sretan Božić, mi želimo sretan Božić i novu godinu. Da! Što kažeš na to da odemo van da vidimo kako izgledaju svjetiljke? I Luzi! Da! Spreman, Kajlu? Spreman! Dobro, evo ga! Čekat ću cijelu noć da dođe djedica. Ali djed Božićnjak neće doći ako si budan. Želite li vidjeti što je iza velikog badnjeg prozorčića? Da! Djed Božićnjak dolazi! Bila je to noć prije Božića, kad baš svi su zaspali. Nitko se micao nije, pa čak ni mišić mali. Čarape su bile obješene kraj kamina tu noć, u nadi da sveti Nikola uskoro će doći. Djeca su lijepo sanjala u svojim posteljama, vrteći slike slatkiša u svojim glavicama. I mama sa svojim rupcom i ja sa svojom kapom. Već smo bili duboko u svom snu zimskome. Kad vani začula se zvonjava tako živa da skočih iz kreveta da vidim što se zbiva. Brzo kao munja, kod prozora se stvorih, kapke rastvorih i prozor otvorih. Pred mojim začuđenim očima pojavi se slika ova, malene saonice i 8 malih sobova. Sa živahnim malim starčićem što vozio je kola. Jasno mi odmah bilo da on je sveti Nikola. Hajde Dašer, hajde Danser, hajde Pranser i Viksen, hajde Komet, hajde Kupid, hajde Doner i Blitzen. I onda u trenu na krovu začuh ja propinjanje i udaranje njihovih malih kopita. Dok zatvorih prozor i okrenuh se, već ušao je s vrećom kroz dimnjak sveti Nikola. Oči mu svjetlucaju, lice veselo je, obrazi ružine, a nos višnjine boje. Ništa on ne govori, na posao odmah kreće, čarape brzo puni, gubiti vrijeme neće. Pored nosa prstima se nakratko dodirnuo, kratko glavom kimnuo i kroz dimnjak se vinuo. U saonice uskočio, sobovima dao znak i brzo svi poletješe, visoko u zrak. Ali čuo sam da uzviknuje kad više vidio ga nisam: Sretan Božić svima i laka noć i ugodan san. Slatko sanjaj, Kajlu. Kajlu je bio jako uzbuđen kad je vidio sve darove. I vidio je da je djed Božićnjak pojeo sve njegove kolačiće. Mama! Djedica je pojeo sve moje kolače. Vidim. Mogu li ja prvi podijeliti darove? Molim. U redu, prvo tvoji darovi. Izvoli, mama. Izvoli, tata. Hvala ti, srce. Kad si to napravio? To je bilo iznenađenje. Napravio sam ih kod Lea. I kako je samo lijepo zamotano. Otvori. O, kakva lijepa slika. To si ti, mama. A na ovoj slici sam ja? Da. Hvala Baš je ti. lijepo. A ovo je za tebe, Rozi. Da, za Rozi. Snjegovic. Sviđa ti se? Da. Mislim da je djed Božićnjak ovo donio za tebe. Wow! Svemirska postaja! Baš ono što sam želio! A sad Rozini darovi. Baš lijepo. Hvala ti. Hvala ti, Rozi. Gledaj ovo. Tvoje nestale papuče. Aha, i tvoja četkica za zube. Izvoli. Kajlu dao. Reksi, tu si! Nisi se uopće izgubio. Sad mi je jasno. Rozi nam je željela dati darove koje volimo. Da, Kajlu voli Leksija. Vas dvoje ste pripremili krasne darove. A ja mislim da je Rosie započela našu posebnu obiteljsku tradiciju. Kajlu je mnogo naučio o tradicijama iz priče iz kalendara. Zar ne, Kajlu? Aha, naučio sam o prvoj božićnoj jelki i o prvim čestitkama. I svetom Nikoli. On nas je naučio da je jako važno davati i dijeliti, zar ne? Da,
Gilbert, ne! Što je, Rosie? Gilbert to znao. Sretan Božić, Gilbert. Izvoli, tata, ovo je od djedice. Baš ono što mi treba. Božićno je jutro, hladno vani snježi. Božićno je jutro, hladno, svi smo skupa. Ljubav treba dati svima koje voliš. Ljubav treba dati posebno za Božić. Ljubav je u srcu, s nama ostaje i okuplja nas sada sve za Božić. Božićno je jutro, hladno vani snježi. Božićno je jutro, hladno, svi smo skupa. Sretan Božić, sretan Božić, sretan Božić svima vam. Sretan Božić svima vam. Sretan Božić! Sretan Božić! Find someone who needs some fun and share some laughter, and not long after you'll be laughing too. And when the day is dark and gray, spread some sunshine, and after you might find you'll feel better too. Every day can be special. Every dream you dream can really come true. Every gift you share, you show someone you care. Every day is special 'cause of you. Every day can be special. Can be special. Every dream you dream can really come true. Every gift you share, you show someone you care. Every day is special. Every day is special 'cause of